Nikad više nikog neću gledati ko brata, jer uvek najebem jer sam sam i fatha. Yo, veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Mirza Čaušević kanal i danas nastavljamo sa reakcijama na mom kanalu. U ovom klipu ću pozdraviti dvije osobe, a to su Mirza Čaušević koji mi je napravio baner, hvala puno Mirza, najjači si. Iza Stoljković Madana koji mi je dao ideju za ovaj klip. Najveće provale balkanskih komentatora ljudi, znači znam ljudi, ovaj klip je pravio Đota, imate link čutilnog klipa u opisu videa, znači bacite pogled također. Znam ljudi da su balkanci najjači komentatori, imaju najjači izvale pa da vidimo te njihove provale danas, a? Pa znači ljudi ako ćete mi poslati u klipu, pišite komentare, najbolji komentar biramo, sve znate, laganica. I također ako ćete nastavak, imate mali polugodnik, subscribe, razvalite ga, imate like, odvalite ga, to je to. A sad ljudi, ja vas nešto da pitam korođak. Da li želite da vratimo bolesne skod Gildera na kanal, znači nemam pojma, imate link opis videa gdje možete da glasite, pa šta bude, bude. Salah vas čeka. Našao sam onakvu kompilaciju od provala pa da vidimo kakve su te provale ovdje. Sanchez. Jao Juve, ja mi znam ovo. Ču prohujalo je pored vratnice. Šta će biti? Ajde daj druže, komentator spod kluba ovo da govori, ne mogu vjerovati. Sve se lepo vidi na ovom usperenom snimku. Usperenom snimku. Usmorenom spinku. Šta lupa budala? Da vidimo. Pa pipno si majstore, nemoj da se foliraš ono. Vrate, ovo je nadlik fizičkog svega mi, vrate. Šta je ovo? Pipno si, pazile. Pazile. Videli smo, daj, vrate. Takav nepošten stav prema sportu. Koji je ovo sport ljudi? Kakav je ovo sport? Pišno da mi gledane, pošto nemam pojma što je ovo. Kurčenje. I ovo govori komentator Eurosporta. Mogu vjerovati. Jao, Žurković, znam ovo. Znam ovo. Mužikovi dalje. I slobodan udarac sa 16 metara i 28 centimetara. Kako, brate, kako? Evo to će se malo izvući jer je igračima lakše da šute. Evo vidite taj prodor. Evo vidite gdje je bio prekršaj. Čega? 68 km na brzina. Ne mogu se smijat ljudi, bole me rebra ko sam se slomio pre neki dan. Evo Ševo izvodi taj slobodan udar, Ševo nabace loptu, kako ga će na prkuta, otresuje Medara poput zelešne ulice nakon višestruke upotrebe. Evo sada Žustra, Žustra, gol! Žustra, kakav gol, ovo se samo jedan put gađa! Kakav derbi, jalo, Dubrovnik i Župa, jalo. Kompani je ostao na krivoj nozi, sjajna prilika, 1-0 Parišić! 1-0 Parišić! 1-0 Parišić! Malo da ostane u špagu pa da ga navlače na fugnu. Što da ga navlači? Da, malo da ostane u špagu pa da ga navlače na fugnu. Ao, brate, ja mislim da je bez posla ostao svega mi. Pogledajte to, hladanje kao šprice. Žarak, onda Bartulović. Ajmo Žarak, ajmo! Sada javljamo se odavde, Italija, nemoj! Hoće li biti 11-terac? Ne, ipak Kausvić. 10% talanda. Kako, wow, pa svi smo vidjeli da je unutra. A ti si vidio ako niko druže da zajepavaju. Pa nije u redu. A šta nema nago, nema ne zezaj, brate, što ti je? Pa vidi se iz svakog ugla. Šta se vidi, brate? Reditelja da prikaže to. A Boga nije unutra, Boga nije bilo unutra, ovdje kaže. Upravo tako, broj 8, direktni crveni, kome još? Ne znam, ne njega, drage, on nam treba uzreza. A ne kostu, najbolji igrača, Kosta. Mi osta smo bez napadača, dragi. Okreće se kolo sreće, definitivno. Okreće se pa se vrati. Malo da poizmasira, malo indijanske vatrice na zlobiću i to je to. Evo da vidimo još jedno. Brate, pasti je pote za što vi izvode, brate. Koji je ovo sport, vidi, nema pojma pripovidimo. Zeko, da li će obasi? Ajmo! Taj gol! Što je ovo bilo? Šutra je na podu! Papaj zapomaže čovjek! Evo tu i Gavrilića neka dirati! Šta se tu događa, tu je? Na svake komentatori Crnu Goru ja bi non stop pisao pa je televizora, svega mi. Mombak je van sebe, ovo je tako bilo grubo za vidjeti. Ovaj kuda boks prema se ne pudval, druže, nemoj me zajebavati, ovo je zrak mozak u Italije, sate. Boli i mene, dragi gledatelji, kakav je to bio udarac. Jao, vrate, ovo kod jako teše, svega mi, znači, ne mogu vjerati. Nemojte dirati momak, momak zapomaže. U pitanju je nešto, vrat, rame. Evo, kola hitne su tu, vidim, imobilizirana je. Aj kaži kako ima konja, koja je vuča, ja sam dogovara pumpa da su ljetne licinske gume, nema veze, bad, brate. Davaj znakove da je sve u redu, ruka je tu u pitanju. Ruka u gipsu, ono poljena u redu. Butorac, evo sada Kalauza, Kalauzi, ševo, lete, lakto. Kakvi je ovo medara? Evo Kočića, hoće svi Ševa da čupa, Šorgić! Ma on hoće loptu! Lopta je u Ševa! Buranja! Evo i Kezo, šta će on? Krezo, Buraga, Šorgić! Ne Kezo! Ne Kezo, ne pravi to vreme! Kraj! Brate, ovaj komentariš ako Markis, svega mi! Ne mogu vjerat, brate, znači... I šta to je to? Ako se ovo sve provali, onda nemam pojma, stvarno. Ovo samo ima na Balkanu, ljudi, ovo samo na Balkanima, definitivno. A vi pišite komentarije koja je vaša najveća provala, znači meni ona 16 metara i gledaš 8 centimetara. Mogu vjerovati, znate kakvih ima sve mentola da komentariš utakmice, znači to je pakao, vrat. Pa znači ljudi, ako hoćete pozdrav u klipu, komentarišite, najbolji predlog biramo, ako hoćete nastavak, imate mali pravgonik, subscribe, odbavite ga, imate like, slomite njega pa da vidimo. Ništa ljudi, to je do sljedećeg klipa, pozdrav, jedan laperši! Nikad više nikog neću gledati ko brata, jer uvek najebem, jer sam sam i fatka. Ja sam cirko, pivo, salah, poglede mi slao, nešto mi se sprema, odmah sam to znao.